Zeko Beni. Jednom davno, u ugodnoj maloj kolibi duboko u srcu šume, živio je slatki mali zeko po imenu Beni. Beni je imao mekano, pahuljasto krzno bijelo poput svježe palog snijega, a njegove velike okrugle oči blistale su poput dvije svijetle zvijezde na noćnom nebu. Svaki dan, Beni bi skakao po livadi, istražujući svijet sa znatiželjom i čuđenjem. Volio je jesti harskavu mrkvu i skakati kroz polja šarenog cvijeća. Benijeva omiljena stvar bila je podijeliti svoju radost sa svojim šumskim prijateljima, posebno s malom djecom koja su došla posjetiti šumu. Jednog sunčanog jutra, dok je Beni skakutao po livadi, ugledao je grupu djece kako se igraju pored pjenušavog potoka. Uzbuđenje se probudilo u Benijevom srcu dok je skakutao da im se pridruži. Djeca su se smijala i pljeskala rukama oduševljena što vide Benija. Pitali su, Beni, hoćeš li nas danas naučiti pjesmu? Benijeve su oči zasjale od sreće i on je klimnuo glavom. Naravno! Imam posebnu pjesmu samo za vas. I tako, Beni je počeo da pjeva svoju pjesmu, jednostavnu melodiju koju je bilo lako zapamtiti. Tako sladak i tako mali, zeko Beni radost pravi. Po suncu i kiši ili kada je nebo sivo, zeko Beni će veselo skočiti u tvoje krilo. Djeca su pljeskala i kikotala se, slušajući pjesmu koju je Beni podijelio s njima. Zajedno su je pjevali, a njihovi glasovi ispunili su šumu srećom. Kako je dan odmicao, Beni i djeca su se igrali, brali poljsko cvijeće i divno se provodili zajedno. Benijevo srce se nadimalo od radosti dok je gledao njihove osmijehe i čuo njihov smijeh. Kada je došlo vrijeme da djeca idu kući, Beni ih je nježno zagrlio i šapnuo. Sjetite se naše pjesme i kad god se osjećate tužno ili usamljeno, samo je otpjevajte, a ja ću biti s vama u mislima, skakutati ćemo i igrati ćemo se. Djeca su klimnula, očiju ispunjenih zahvalnošću, i krenula su nazad svojim kućama, noseći sa sobom melodiju Benijeve pjesme. Beni ih je gledao kako odlaze, osjećajući se zadovoljno i sretno. Znao je da je stekao nove prijatelje i podijelio nešto posebno s njima, radost jednostavne, slatke pjesme, i tako je zeko Beni nastavio da skakuće kroz livadu, dijeleći svoju pjesmu i svoju ljubav sa svima koji su mu prešli put. Njegovo srce je zauvek bilo ispunjeno srećom, znajući da njegova pjesma ima snagu da izmami osmijehe na licima djece i ispuni njihova srca toplinom i čuđenjem. Mali zec je tog dana naučio veoma važnu lekciju. Shvatio je da pravo blago nije u tome da si najbrži ili najjači. Ne radi se ni o tome da imate najduže uši ili najpahuljastiji rep. Radi se o tome da cijenite i vjerujete u to kejo ste zaista. Dakle, zapamtite draga djeco, poput malog zeca, uvijek budite ponosni na sebe. Na kraju krajeva, postoji samo jedan nevjerovatan i jedinstven ti u ovom velikom svijetu. Ako se ikada nađete na livadi, okruženi ljepotom prirode, samo se sjetite Benijeve pjesme i otpjevajte je s ljubavlju, jer će duh radosti zik Benija biti tu s vama, skakućući i igrajući se na suncu, kiši ili čak i po sivom danu. Kraj.